Tetoviranje žena katolkinja vrlo je važno u kulturno-povijesnom razumijevanju čitave Bosne i Hercegovine, a naročito Srednje Bosne, gdje je ono etnološki raritet jedinstven u cijelom svijetu. Običaj tetoviranja žena najviše je bio raširen među Hrvatima u Bosni i Hercegovini, na području dakle Srednje Bosne i Zapadne Hercegovine, te manje u dalmatinskom zaleđu u Republici Hrvatskoj. Istraživači su zabilježili čak 317 različitih motiva tetovaža, od kojih je osnova znak križa. Upravo o ovoj temi razgovaramo u nastavku sa našom gošćom, a to je gospođa Vesna Haluga, koja je autorica knjige Znamen na koži. Dobar dan i evo lijep pozdrav iz Tuzle. Dobar dan i vama i vama lijepi pozdrav iz Varaždina. Evo dakle, na početku bih vas zamolila da nam malo predstavite ovo zaista interesantno djelo, kako ste se odlučili baš za ovu temu. Pa evo, znate, kažu da se najbolje stvari u životu događaju slučajno, ja se baš, eto, moram priznati, ne slažem s time. Naime, na doktorskom studiju tema na jednom kolegiju, ispitna tema, bila je tetovaža. A ja sam bila zakleta protivnica tetoviranja i tetovaža i nekako, eto, nije nekakav izričaj koji je meni bio svojstven. Jedino pozitivno, s obzirom da sam uvijek jako voljela povijest, bila mi je priča o hrvatskoj tradicijskoj tetovaži žena katolkinja iz Bosne i Hercegovine. Pitala sam profesora može li to biti tema. Pristao je i umjesto 14 stranica, 15 koliko trebamo napraviti za seminarski rad, ispalo je 68 stranica. On je predložio profesor Nikša Sviličić, jedan izuzetan čovjek, da to ima na doktorski disertat. To mi je bila jedan izazov i pristala sam, bilo je naporno, radila sam u njemu korone, tako da je to prije svega ću se zahvaliti i profesoru Stojanoviću iz Rame i Hrvatskom kulturnom društvu Glavna podružnica Mostar na jako, jako velikom, jako velikoj potpori, podršci i čak i dijelu terenskih istraživanja koja su provedena. A evo, da nam kažete evo neke od činjenica do kojih ste došli evo tokom istraživanja. Zapravo, ja sam istraživala suvremeni komunikacijski značaj i značenje tradicijske tetovaže, no ne možete to da dobro ne obradite i svu postojeću literaturu koja nažalost nema puno. Budući da se 100 godina nitko od Čire Truhelkena na ovamo nije bavio u znanstvenom smislu tradicijskom tetovažom. Ima jedna doktorska disertacija iz 1972. godine, ali ona je o tetoviranju na čitavom području Balkana. Tako da specifično baš ovom tradicijskom tetovažu žena Hrvatica katolkinja iz Bosne i Hercegovine, evo više od 100 godina nije se nitko bavio. Do vas? Pa evo da, žene. Ali evo, ispala je jedna jako lijepa priča. Da ne ispadne da se hvalim, ali prvo izdanje je prodano knjige, znači 500 primjeraka. Znate, kad su znanstvene knjige u pitanju, evo tu je knjiga. To je ta, ja ju zovem velika knjiga od Milja. To je prodano u manje od 6 mjeseci, tako da smo sada u Mostaru na napretkovom tjednu kulture promovirali zapravo već drugo izdanje ove knjige. No, interes je bio strašno velik iz cijelog svijeta i bilo je upita za naročito engleski pa i druge jezike. Tako da smo sami običaj, priču o samom običaju tetoviranja i hrvatske tradicijske tetovaže preveli ljetos. To je bio isto dosta veliki posao i imamo, evo ja se tu malo snalazim, sada ću vam pokazati, znači imamo još 7, ja ih zovem male knjižice, one jesu nešto manje, uz njih ide, tu vidite 5, ima još 2, uz njih ide i privremena tetovaža kao poklon, da onaj ko se odluči tetovirati može najprije probati. Da, da, evo, da. Kako to se gleda.
Tako da, mislim da je dosta zgodno i dosta je dobar odjek, evo ima iz cijelog svijeta, se ljudi javljaju i jako zanima. Znači, svi su čuli za maorsku tetovažu, za japansku tetovažu, ali eto, ja sam i na promociju u Mostaru zadnje rekla, mislim da i mi konja za trku imamo. I s obzirom na ovaj jedinstveni, stvarno dizajn, ovo nikada ne bi rekli da su ovi motivi stari više od 400 godina. Tako da, mislim da je i aktualno i grafički jako, jako lijepo, ja nisam te struke, pa evo, nadam se da će se možda netko i toga istraživanja prihvatiti i malo analizirati i sami izgled tih tradicijskih tetovaža. A evo da nam, da nam malo približite, evo sam pojam tradicijska tetovaža. Znači, riječ je o jednoj jedinstvenoj pojavnosti. Hrvatska tradicijska tetovaža je jedina tetovaža na čitavom svijetu sa originalno zaštitnom funkcijom. Naime, nastala je za vrijeme turske okupacije Bosne i Hercegovine. Znate, imate kao i u svemu razne legende. E sad, jedna legenda kaže kako, znači činjenica je da su u to vrijeme imali begovi pravo prve bračne noći i odvođena su i djeca i žene u ropstvo. Tako se jedan Hrvat Dovikili dosjetio pa je svojoj kćeri utetovirao križ na čelo. Znači, govorim, to je samo legenda. Znači, nemamo nikakvih materijalnih dokaza da je tome baš bilo tako. I u to vrijeme to je značilo za te osvajače nešto sasvim drugo i nije bilo prihvatljivo. Tako da je zapravo s tim križem i tom tetovažom pošteđivan i život tih mladih djevojaka. Tetovirale su se žene, odnosno djevojčice i djevojke sve negdje do kraja 60-ih godina. Znači, i nakon što je oslobođena Bosna i Hercegovina, nastavilo se s tim običajem, znate, žene ko žene. Riječ je o srednjoj Bosni, malo siromašnijem dijelu Bosne i Hercegovine. I žene su i tetovaže koristile i kao ukras. Budući da su ruke do lakta bile otkrivene, narodne nošnje da su bijele boje, tako da su tetovirani u pravilu nadlanica i ruke do lakta. Ima u knjizi jako lijepih i starih fotografija. A evo i gospodin Stojanović, i izvrstan fotograf, njegov kolega koji rade sada jednu fotomonografiju, još uvijek živućih žena koje imaju tradicijske tetovaže. Tako da očekujemo da bi negdje u rujnu bila i ta monografija gotova, za nju sam pisala predgovor. Ima još nešto malo žena. Evo jedna jako zgodna situacija od prije 2-3 dana. Nazvao me doktor jedan kardiolog iz Varaždinske bolnice. I kaže, znate, jučer sam posudio u knjižnici vašu knjigu i čitam, kad dođe mi čovjek, pacijent, i kako se skinuo kad je bio pregled, ima vaše tetovaže. Čovjek je iz Bosne, porijeklom ovdje radi. Kaže da si je istetovirao znači, znamen, ja, evo, tako je knjiga nazvana, na uspomenu na svoju majku koja je također imala tetovaže, da je negdje 40 i koju godinu star. I kaže da je s jako velikim ponosom pričao o svojim tetovaži. Evo, tako da ima lijepih priča. Da. Inače mi je jako lijepa priča, znate, razvilo se, evo vidite na meni imam odjeću, znači zapravo populariziramo jedan fenomen. Ja sam to napravila kroz knjigu, javila vam se onda jedna gospođa iz Iloka, kaže da je njena baka, ona je također porijeklom iz Bosne i Hercegovine, njena baka imala tetovažu i kaže, mogu li ja napraviti pjenušac. Gospođa Mirjana Zelenika se bavi proizvodnjom ekskluzivnih pjenušaca. Tako pripremila sam, šteta što nisam s vama, da mi to probam. Evo imamo i pjenušac znamen i
znamo reći da je to jedina knjiga koja ima svoj pjenušac i pjenušac koji ima svoju knjigu. Niste je još promovisali u Tuzli kada budete došli da nam promovišete Morat ovu ćemo. knjigu, otvorit ćemo jedan pjenušac. Mislim da će biti više publike, morat ćemo malo više pjenušaca otvoriti. Gospođa Helena Beljo, dizajnerica iz Mostara, evo ja vam 90% moje odjeće već godinama je njena kolekcija Saja. I mogu vam reći da ljudi da pitaju, joj kao kako ti je super majica, pa što je to? I vrlo dobro za započeti razgovor i objasniti, ali evo što se tiče samog dizajna, vrlo dobro prihvatljivo, izgledam stvarno moderno. Da, zaista cool. Da, a da li ste Da. promijenili evo u međuvremenu mišljenje o tetovažama? Da, evo javila mi se neki dan isto jedna djevojka iz Maglaja. Da nažalost nije mogla zbog bolesti doći u Mostar. Star. I ona se bavi tetoviranjem. I gdje može nabaviti knjigu? Evo ja sam joj poslala knjigu za Uskrs, za poklon i dogovorile smo se kad ozdravi i da prouči dobro ovaj tradicijski način tetoviranja. I onda da ćemo, s obzirom da je ona porijeklom iz Rame, a u Rami je još uvijek najveći broj živućih žena, dogovorile smo se onda da će me ona istetovirati jedan znak i baš hoću na tradicijski način, tako da ostane eto i na meni znamen. Da, zaista Puno, puno super. lijepoga mi je ova knjiga donijela, puno dobrih ljudi u moj život. I ova tema i evo, napredak će pokrenuti i postupak uvrštavanja na UNESCO-ovu listu nematerijalne baštine čovječanstva. Neke razgovore su već obavili sa dva ministarstva u Bosni i Hercegovini. Nadam se iskreno da će ih po primjeru Bokeljske mornarice uključiti se i Hrvatsko ministarstvo i da uspijemo. E, onda ćemo stvarno moći reći da, taj dio priče je gotov i ja vjerujem da će, evo, dobri su primjeri pjenušca i odjeće, torbi, evo i nakita, vidite ima i nakit. Vjerujem da će možda se pokrenuti nekakav poslovni dio iz ove jedne vrlo interesantne i vrlo lijepe priče. Da, a evo, Da, koji su to evo. najčešći motivi kojima su se žene tetovirale? Ko ih je u biti tetovirao? Po čemu se to, evo, tradicijska tetovaža, da tako kažem, razlikuje od ove obične tetovaže, moderne? Suvremene, Da. da, moderne. Prije svega u samoj smjesi kojom se tetoviralo, tom pripravku, znači uvijek riječ je o ugljanu jele koji se stuca u sitni prah. On bi se miješao sa medom, onda opet imate puno, puno legendi i načina, majčinim mlijekom u početku, kasnije mlijeko životinjskog porijekla. Napravila bi se jedna smjesa, njom, ona bi se crtalo bi se na ruku, kažem to je u pravilu naglavnica, početak je bio ovdje, evo, između palca i Da, kažiprsta, ali onda i po cijelim rukama. U svakom selu postojala je jedna žena, starija žena koja je zapravo bila tatu majstorica. I onda bi se sicalo, bocalo, križičalo, ovisno u kojem dijelu Bosne i Hercegovine se radi, drugačije se i nazivao sami postupak. Znači iglom bi se, to je bolan postupak. Ja vjerujem da je to možda i simbolički kasnije kada se tetoviralo značilo koja žena ima više tetovaža, da je ona i snažnija i izdržljivija i tako da možda ima i tu sigurno nešto. Tako da evo tu opet u dijelovima Bosne se razlikuje, znači zapadna Hercegovina je recimo bilo sa trnom se to radilo, u Rami je to bila igla. I to je otprilike osnovna razlika od ovog današnjeg suvremenog koje kažu da puno manje boli, nisam kažem tetovirana pa ne znam, ali ovo je sigurno jedan vrlo, vrlo bolan postupak,
ali svjedoči snazi i hrabrosti nas žena. Da, svakako. A za ljepotu se sve da. Naravno. A evo, da li imate možda neki podatak kada su u pitanju žene sa ovog tuzlanskog kraja? Ne, imam. Ja jesam gostovala prije 2 godine i na radiju i na televiziji u Bosni i Hercegovini i molila sam da ko ima kakvih saznanja ili je nekom bio tutoriran, da se javi, kada smo radili, još dok je bilo istraživanje u tijeku, no uvijek su podaci dobro došli, vjerujem da će i iz Napretka i profesor Stojanović iz Rame, koji se bavi, evo, život je posvetio svoj tome, dokumentiranju svih živućih žena u svome kraju. Javila mi se jedna gospođa iz Karlovca, ona je porijeklom iz Travnika bila. Evo, to je jedina osoba koja mi se javila i nju smo dokumentirali i ona i njena tetovaža također u knjizi. Super. Evo, da li radite na nečem sličnom? Pa evo, sada promoviramo, još uvijek predstavljamo knjigu. Ono, mogu reći nekakvu zapravo ekskluzivu, sljedeće godine Napredak će izdati kalendar. Tema, odnosno motivi će biti tradicijska tetovaža, što mi je jako drago, a moja osnovna struka je komunikologija, pa kad sam već dobila priliku biti na televiziji, evo, juče je izišla moja nova knjiga. Dugo je ona nastajala, mala je bila pauza. Zove se Više od dobrog dojma, vodič kroz organizaciju događaja, protokol i javni nastup. To su predmeti koje ja i predajem, tako jedan praktični vodič. Evo, vidjet ćemo kako će biti s tom knjigom. Da, evo, ja vas zaista očekujem da evo promovišete možda čak i obje ove knjige u Tuzli, a ova Znamen na koži, evo, i tekako je želimo dobiti i mi ovdje. Hvala vam mnogo, evo, što ste pristali danas razgovarati sa nama. Sutra je Uskrs, evo, ja vam unaprijed čestitam ovaj veliki blagdan. Znam da imate dosta obaveza, žena ste. Hvala vam i evo, očekujemo vas na toj promociji u Tuzli. Hvala vama, hvala na pozivu, hvala na interesu. Također svima koji slave sutra Uskrs, čestitam Uskrs. I Bajram je uskoro, mislim 9. travnja. Da, da, u toku je Ramazan. Jel da? Pa evo, također isto moje iskrene čestitke svima koji slave i nadam se da se vidimo u Tuzli, a knjigu vam šaljem odmah poslije blagdana. Hvala vam mnogo. Bila je ovo, dakle, profesorica Vesna Haluga, autorica knjige Znamen na koži, knjige koja tematizira semiotičke aspekte tetovaža žena katolkinja u Bosni i Hercegovini.